Vjerni slušatelji Radio Marije, u tijeku je molitveni program iz župe Presvetoga Trojstva u Novom Travniku. Svetu misu je predvodio, a evo i predvodi molitvu pred presvetim velečasni Boris Plavčić. Ostanimo u molitvenom ozračju. Gospodine, hvala ti da si danas otvorio vrata svoje svete crkve. Hvala ti, jer na mnogim mjestima u svijetu je zatvorena, jer nema svećenika,
Hvala ti Isuse da u ovome kraju, novom travniku, si danas dao župi Presvetog Trojstva tri svete mise. Kako bi nam omogućio da ti dođemo, jer sam ti došao. Rekao si dolazi. Hvala ti Isuse da si došao. Da smo mi ta generacija da u svome životu imamo to proročanstvo koje je ispunjeno da si došao. Hvala ti da si došao tako blag, nježan. A potpuno u ljubavi. Hvala ti da skrivaš svoje presveto lice u presvetom oltarskom sakramentu. Jer ne bi te mogao gledati. Zaslijepio bi. Ovako te mogu promatrati. Jer znam. Vjerujem. Da me sada, da svakog od nas sada gledaš. I da imaš onaj osmijeh koji si pružao svojoj majici, našoj majici Mariji. Isuse, otvori nam tu svijest da večeras budemo još više svjesni da si ti ovo, da si ti s nama. Kako bi naše srce čeznulo da uvijek želi biti s tobom. Isuse, došao si u novi travnik gdje ima vjere. Došao si ovdje gdje se moli, gdje se posti. Ali Isuse, gdje se mnogo trpi. Križe. Zato bi te zamolio Isuse. Kroz ovo razmatranje tvog zadnjeg puta koji si hodio na ovom svijetu u ljudskom obliku kao čovjek, taj put koji se zove križni put, da daruješ velike milosti svakom djetetu koji ti tako ljubiš, koji nosi trpljenje. Ti ne gledaš godine, svako je za tebe tvoje ljubljeno dijete. Povedi nas, Gospodine, na taj zadnji put. Kako bi bili dirnuti s tvojom žrtvom, s tvojim iskazivanjem ljubavi.
prema grešniku. Ojse, kako je lijepo zvučilo kad je ovih dana jedna mlada osoba koja se obratila tebi rekla: nismo svjesni koje si ti muke podnio kako bi nas obratio, spasio. Isuse, ovih dana smo razmatrali tvoje svete rane, muke naše majke Marije. Sada želimo ići od postaje do postaje. A svaka postaja da bude susret s tobom. Amor.
Mnogo puta smo molili križni put, ali nikad ti nisam imao priliku da te gledam i da ti kažem hvala ti Isuse, hvala ti da si na prvoj postoji osudu uzeo na sebe, osudu koja te vodila u smrt. Jer ta osuda je bila za mene, ta smrt je bila za mene, ali ti si je uzeo. Za svaki moj počinjeni grijeh, ti si bio spreman da budeš osuđen. Neka ova postoja Isuse, ovaj susret s tobom na osudi, stavi u meni blokadu za grijeh, prema grijehu. Hvala ti, Isuse, da nas večeras ne gledaš s očima koje bi nas imale prave osudit i prepustit nas smrti. Hvala ti na ovom pogledu, Isuse, koji mi kaže slobodan si. Idi i živi. Isuse, kroz tu osudu ti si primio nas se križ. Hvala ti. Tko bi danas to činio, Isuse? Ne bi niko. Jer niko nema toliko ljubav kao ti. Zbog mene si uzeo taj križ. Oprosti mi. To sam tako često mrmljao na svoje križeve. Ti
Htio si samo da kroz svaki križ koji nosim budem povezan s tvojim križem. Isuse, promijeni večeras to u meni, u nama. Da ne mrmljam više na križeve. Da se ne pitam više zašto. Nego da prihvatim kao ti u tišini. Nauči me se nositi križ. I hvala ti na svim onim ljudima, na svim onim situacijama gdje sam osjećala kako ranjavaju srce, kako otežavaju križ. Daj da ja nosim svoj križ, kao što si ga ti nosio, iz ljubavi. Isuse, ovo je za ne povjerovati. Ti koji si Bog, ti si pri tolikim narodom pao pod križem. Pod teretom križa. Pao si kako bi se ja mogao podići. Nije te bilo stid. Nisi se mene sramio. Isuse, ja se sastidim zato što sam se znao stidjeti tebe. Suzdržavao sam se da ponosno, sa zahvalnošću svjedočim da si me ti podigao kada sam pao u grijeh. Ovaj susret, ova postaja probudi u meni, u nama. Isuse, taj osjećaj ponosa, zahvalnošću, da si me ti podigao. Gospod je prisutan, sužnje oslobađa.
Tvoja sveta krv piše grijehe sve, ja vjerujem. I da si sa nama i ostaćeš u dane sve. Da ljubiš narod svoj i rane mu iscjeljuješ. S nama je Emanuel. Gospod je prisutan, sužnje oslobađa, sve boli naše on na sebe uzima. Thank you.
tu gdje si ti, tu je i tvoja majka, naša majka Marija. Gledajući u tebe, Isuse, želim na ovoj postaji, na ovom susretu, gdje ti susrećeš svoju svetu majku. Pozdraviti tvoju majku, našu majku, sa riječima zdravo Mario. Zdravo Mario. Ti koji si puna milosti. Majko, pogledaj što sam uradio s tom milošću koja je preko tebe došla. Istao sam, zatajio sam, predao sam tu milost. Zapostavio sam. Kako se sada nalazi tvoj sin na tom križnom putu? Majko, Gospodin je s tobom. Nauči me, majko, da znam čuvati te milosti, da bude i Gospodin i sa mnom. Ti si, majko, blagoslovljena među ženama. Hvala ti da si ti ta žena za koju kažemo Ave. Nije više Eva, nego Ave. Marija. Isuse, nikad ti nisam rekao oprosti mi da zbog mene imaš ovako bolan susret s majkom. Ali hvala ti da si dao tu milost da tvoja majka bude na tom putu. Jer znam da će samo s njom moći tebi ostati vjeran. S tobom moći nastaviti dalje. Daješ nam velike milosti kroz ovih 7 dana i 7 noći. Ja bih te zamolio, Isuse, da učiniš sve nas ovdje koji smo ti dolazili i dolazimo kroz ovih 7 dana i 7 noći, da postanemo svi Šimun Cirenac koji će pomagati nositi križ. Hvala da dopuštaš, Isuse, da u ovom vremenu mnogim ljudima u tvoje sveto ime smijem biti Šimun Cirenac. Isuse, ti dopuštaš da ti dođemo jako blizu. Više se ne možemo ni prepoznati. Koliko je tvoje lice krvavo, izranjeno. Ali ti utiskao si svoje lice u rubac koji ti Veronika pruža. Isuse, uzmi večeras svako srce i utisni svoje presveto lice u svako srce. Svoga sina darivaš,
kaži mi da u njemu pronađe iskru prave ljubavi molitvom svojom. U rane Krista sakri me, da se sjetim žrtve s križa, tebi cijela predam se, zaštiti me majko. Zaštiti me. Zaštiti me majko. Svojom ljubavljom povedi me, milosti puna. Svome sinu predaj me, vodi me majko. Zaštiti me majko, zaštiti me, zaštiti me majko. Svojom ljubavlju povedi me, milosti puna. Zaštiti me majko, zaštiti me. Isuse, danas još doveo se mladića koji je rekao, po drugi put sam Isusa upoznao. I se to je ovo značenje ove postaje, da si ti drugi put pao pod križem. Znao si se da nakon prvog susreta s tobom, upoznavanja, obećavanja koje sam ti dao, da će se opet odaljiti pas. Što je drugi pad, želiš reći, opet ću dopustiti da me upoznaš. I još snažnije da primim tvoje milosrđe. O Isuse, dok ti ležiš pod križem, istrpljen, izranjen, bacaš taj pogled koji kaže ustani, ustani čovječe. Bori se. Nek nestane očaj. Nek nestane, Gospodine, razoraće ono što se razočarao. Isuse, pokazuješ u svojoj patnji boli da si spreman da tješiš, jer tješio si jeruzalemske žene. Dok ja oplakujem i žalim svoje grijehe, ti me tješiš, Isuse. Hvala ti. Hvala ti da si ti Bog koji tješi. Da imaš taj dodir koji tješi, taj pogled koji tješi, a riječ koje tješi. O Isuse, zar je ovo moguće?
onako što sam obećao, da će se popraviti. I onako sam pao po drugi put, nakon drugog puta sam svjedočio kako si velik, kako sam se obratio, da opet dođem do trećeg pada. Hvala ti, Isus, da i on trećem padu ti kažeš, ja ću podnijeti taj teret, ja ću tu optužnicu staviti na sebe, a ti ustani. Hvala ti, Isuse, da na ovom trećem padu raskidaš sve okove. Zbog ovog trećeg tvog pada, Isuse, obećajem ti večeras svim srcem, svom dušom, svom snagom, svim umom, da će ti ostati vjera, da će ići do kraja, pa koliko puta pao. Ovo je dan Božje ljubavi za nas.
Isuse, svaki put kada sam zgriješio, osjećao sam se kao prvi čovjek, gol, osramoćen, ponižen, zarobljen. O Isuse, samog se sebe sramim, kamo li da neko drugog oči pogleda, a kamo li tebe. Isuse, ti u ovoj postaji pokazuješ i dopuštaš da s tebe sve svuku, kako bi ti bio Bog, a mi bili odjeveni u novu odjeću, novi duh, novo srce. Neka se od večeras, Isuse, moje srce uvijek prvenstveno za tebe kuca, tebe traži, tebi pjeva, tebe hvali. Da moja duša prvenstveno želi s tobom biti, s tobom se hraniti, tebi služiti, tebe ljubiti. Isuse, ovoj agoniji, bolu, patnji, tebi ne dolazi kraj. Pribijaju te na križ. Pred oči tvoje majke, svete naše majke. Pred cijelim svijetom. Ti, Gospodine, dopuštaš da budeš razapnut. Tu na križu poništavaš sve grijehe, svako zlo, svaku nevjeru. Zato ti sad i se predajem cijeli svoj život. Kako bi sve bilo razapijeto s tobom, što nije od tvoje ljubavi. Daj da ja budem onaj razbojnik koji će tražiti, Gospodine, da me se sjetiš. Sjeti nas se, Gospodine, svaki dan iznova. Zadnji tvoj dah, Isuse. Dovodi da mi vidimo još samo tvoje smrtno tijelo. Umro si za mene. Umro si, Gospodine, za svakoga koji želi prihvati tvoju ljubav. Dok ćemo sada, ako može, pjevati Golgota, ko može, neka klekne. Nisu rani, vidite ljudi,
žali, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probito te koplje, nego moj grijeh. Iako davno, to je bilo ti znao si te. Nisu pribili te žali, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego tebe skidaju s križa, ja želim u tišini skiniti starog čovjeka u sebi Isuse, dok tebe u tišini polažu u grob, ja želim svoj život, svoje srce, svoj duš u tišini položiti u tvoje presveto srce. Kako bi u tebi uskrslo, kako bi još večeras radovo se da dolaziš, da ti dolazim, da te smijem hvaliti i slaviti, da me ti želiš odgajati, da Gospodine, misli mi dao snagu da se mogu boriti. Borit se i koračati kao svaki korak kao ti da ljubim i služim. Evo ovdje je nešto više od jo. Je nešto više od Salomona. Evo ovdje je nešto više od Jone. Evo ovdje je nešto više od Salomona. Tu je kralje kraljeva, Gospodar gospodara. Janje nevino, bez mane rođeno, do gola svučeno, izbičevano, trnjem okrunjeno, kopljem probodeno. Evo ovdje je nešto više od Jone. Evo ovdje je nešto više od Salomona. Evo ovdje je nešto više od Jone. Evo ovdje je nešto više od Hrama. Izbičevano, trnjem okrunjeno,
više od Jone. Evo ovdje je nešto više od Salomona. Evo ovdje je nešto više od Jone. Evo ovdje je nešto više od Salomona.